Može se. Nakon drugo kruga, izborna pobjeda tu, imate li neki komentar? Pa evo, na kraju ove kampanje koja je bila onako u negativnom predznaku i huškanjima na račun moje stranke i mojeg predvodnika, naši mještani su ipak prepoznali da nisam manje zlo, nego novi političar, da sami time su vidjeli da se stvari ipak mogu mijenjati. U budućnosti su krenuti sa pozitivnim predznakom, napravit ću našu postojanu boljom za život naših sumještana i na polu cijele postojane i moje dvije. Prva stvar koju ću napraviti ću malo more. Prvo što moram napraviti to da moj učenik u svojom osnovnom školu mora dovesti u kraju, jer je to zaslužio, da mogu pisati srednju školu. A onda kad dođem tamo, pogledat ću procese koji idu samo na takve stvari, pa ću onda dobiti svoje prve ugovore. Znači sjedni pet? Sjedni pet, može i četiri ovako. Evo, ovim putem se htio zahvaliti našim koalicijskim partnerima, našim HSP-ovskim strani, koja su nam bila potpuna u ovoj borbi i dugo krugu zakon za stanovića. Ja se ispričavam, malo sam promukao, što na hranu ga pića, što evo ovako malo prešlo. Znači, mandarina nikad neće biti prasna? Ne, nikad mandarina neće biti prasna, mi imamo našu postavsku, ovaj to promotorsku mandarina, ali uvijek da neko. Hvala lijepo.